Kruna i ovih dubrovačkih ljetnih igara bila je dodjela nagrade Orlando koja se održala danas u Sponzi. Nakon niza odličnih glazbenih i dramskih izvedbi, žiri odabrao ovogodišnje laureate. Za glazbeni program Orlandom je nagrađen operni pjevač Marko Mimica, a za najbolja dostignuća u dramskom programu 74. dubrovačkih ljetnih igara nagrađena je Nataša Dangubić. Presretna sam. Mislim da nisam krila svoje uzbuđenje i svoju sreću koja traje od kad sam saznala da sam ga dobila. Ja sam, kako su rekli u objašnjenju, ja jesam dijete grada i meni taj Orlando jako puno znači. Nataša Dangubić čini se obilježila cijele 74. ljetne igre, pa se tako još uvijek priča i o otvaranju za kojeg je napisala scenarij u Sašu Božića. To je meni bilo iznimno važno. Naravno da kad sam čula, kad me Saša zvao, moj vječni partner Saša Božić me zvao da to zajedno pišemo, to je ogromna odgovornost jer ja znam što je otvaranje. Obično kako se igre otvoru, tako nekako grad prodiše. Ove godine se dogodio neki stvarno nevjerojatan feedback i čini mi se da je grad jednoglasno nekako rekao da. I da je ono što je meni najvažnije i što ponavljam cijelo vrijeme, ovaj grad je ove godine pokazao koliko mu igre znače. Laureat prestižne Grand Prix nagrade za osobit umjetnički doprinos u više festivalskih sezona je proslavljena pjanistica Dubravka Tomšić-Srebotnjak. Bila sam iznenađena kad sam dobila poziv, mislim zapravo kad su me pitali da li ću biti u Dubrovniku, mislim augusta i to 25. Pa sam rekla ako Bog da, bit ću. Jer ja svako ljeto sam tu. I onda a se neka zašto to, onda nijedno vrijeme nije, onda su mi rekli da dobivam Grand Prix. Jel? Ja sam bila iznenađena i mislim, dirnulo me do srca i pa vidite, i skoro do suza, mislim, jedva sam govorila. Jer to je jedna velika čast dobiti, ovo je treći Orlando, ali ovo je doživotni Orlando. I da ja sam uvijek u ovom gradu, skoro svake godine sam svirala, bilo na ljetnim igrama ili sa simfoničarima i tako. I ja sam uvijek voljela da sviram ovim mojim sugrađanima. Tako da mi je strašno, mi je dirno i čast, naravno čast je velika da sam to dobila, ali je ono, drago ti je. Mislim, meni je, ja sam jako sretna da sam dobila. Ovogodišnji dobitnici Orlanda rijetko koga su mogli iznenaditi, jer riječ je o priznatim umjetnicima koji su ljepšali ove, ali i prijašnje dubrovačke ljetne igre.